Dođi duše sveti, dođi po moćnom zagovoru bezgrežnog srca Marije, tvoje preljubljene zaručnice. Iz Evanđelja po Luki. U ono vrijeme reče Isus svojim učenicima: budite milosrdni kao što je Otac vaš milosrdan. Ne sudite i nećete biti suđeni. Ne osuđujte i nećete biti osuđeni. Praštajte i oprostit će vam se. Dajte i dat će vam se. Mjera dobra, nabijena, natresena, preobilna, dat će se o krilo vaše, jer mjerom kojom mjerite, vama će se za uzvrat mjeriti. Hvaljen Isus i Marija, dragi podsmok vaši. Evo nas zajedno opet razmatramo današnje evanđelje kroz korizmeno vrijeme. I zaista kad malo pogledaš, imaš korizmu, teška je, toliko toga, evo, si možda stavio ispred sebe, pa možda ni ne vidiš onaj krajnji cilj koji je. Pa onda Isus još danas kaže: nemoj suditi jer ćeš biti suđen. Nemoj osuđivati jer ćeš biti osuđen. Daj, daj, samo daj. Ispada kao da bi mi smo trebali biti, evo, da se tako izrazim, ko Isus na križu. I zaista mi bismo takvi trebali biti. Raširiti svoje ruke i dopustiti Bogu da nas vodi, da njegova volja bude prisutna u našemu životu. Jer gledaj, koji je krajnji cilj svega? Mi sad se pripremamo kroz ovu korizmu za Uskrs. Ali mi se pripremamo za naš Uskrs, za naš susret s Gospodinom. Jer nama je Otac, koji je milosrdan prema meni i prema tebi, obećao Kraljevstvo Nebesko. Zamisli, molim te, da Bog svemogući, dobri, moćni, lijepi, Bog te zove da živiš s njime u cijeloj vječnosti u Kraljevstvu Nebeskome. Kakva privilegija, kakva čast, kakva milost. I onda kada Isus kaže da je uski put, onda naravno da to nešto znači. Što to znači? Da je kršćanstvo najteže u ovome svijetu, ali ti nudi nešto što ti nitko ne može ponuditi, a to je život u Kraljevstvu Nebeskome. I onda kad ja dođem pred Gospodina, znaš kako ja želim doći pred njega? Sa puno ožiljaka, kao jedan ratnik koji se borio, a ne koji je živio mlako, površno, koji jednostavno je gledao kako će se snaći u ovome svijetu da mu bude što lakše, što ugodnije, bez patnje, bez nekakvih situacija, bez možda izlaženja iz samoga sebe, bez širenja radosne vijesti. Evo, znači kad ja dođem pred Isusa, kada mi sjedemo u krugu, zamisli, padre Pio Antum Padovanski, sluga Božji Ante Gabriš, blaži Lojzije Stepinac i ja. I šta ću ja njemu reći? Oni će svi pričati: a Maksimilijan Kolbe, ja sam dao život za ovoga, bilo je teško, ali Isus, ja sam vjerovao u tebe i tako dalje. A što ću ja njemu reći? Pa evo, ja sam bio na dobrom roštilju, pa smo malo fino pekli s jedne i s druge strane, pa je bilo tu malo meseka finoga, pa malo kolača i svega. Tako da, dragi brate, draga sestro, želim te malo ohrabriti da uvijek gledaš veći cilj. Kad ti znaš da ćeš doći pred Gospodina i da te on poziva na nešto što te nitko ne može pozvati i nitko ti to ne može obećati, nego samo jedini Bog, e onda ćeš se ti truditi potpuno dati i biti prožet Božjom voljom. I onda kada ti Isus kaže daj, i to će ti se vratiti kao što nikad nećeš moći misliti. I zato te želim isprovocirati danas da daš. Daj od sebe. Ako imaš sada 10 kuna u džepu, daj tih 10 kuna u džepu. Daj. Ali vjeruj Gospodinu da će ti on dati stostruko. I ja ti to govorim iz svog iskustva. Kada god nisam bio stisnut, kada god sam davao, gledajući da Bog prije svega daje meni. Daje mi život, daje mi zrak koju dišem, sve mi daje. Pa šta me onda briga? Pa onda ću ja dati drugome. I da vidite kako već sada gledam velike plodove toga. A i kaže u jednom filmu rečenica, kaže: kad pođemo s ovoga svijeta, jedino što ćemo moći ponijeti je ono što smo darovali drugome. jedino ćemo to moći ponijeti. I zaista jaka rečenica i ima smisla. Zato, dragi brati, draga sestro, pogledaj još jedan put iza mene u našu Gospu, blaženu djevicu Mariju, koja nije sudila, iako je gledala Sina na križu, nije osuđivala i davala je cijelu sebe za Kraljevstvo Nebesko. I danas je majka svima nama. Zato, dragi brate, draga sestro, evo neka ti korizma i ovaj današnji dan bude zaista jaka i plodonosna, da budeš ratnik koji se ne boji ozlijediti za Kraljevstvo Nebesko, jer Gospodin će ti sve to naplatiti. Bog te blagoslovio.